gospodine Boža potpredsjedniku, gradski vijećnicima, gradonačelniku, gradonačelnicima i svima ostalima. Moje prvo pitanje pod aktualnim satom tiče se distribucije pitke vode. Naime, imali smo na jednoj prošloj sjednici raspravu o prije svega kvaliteti pitke vode, kada je direktor komunalnog poduzeća Dvorac rekao da je kvaliteta pitke vode upitna, ali da postoje sve dozvole da se može distribuirati. Zanima me u kojoj fazi je sada ta upitnost pitke vode. Lijepo je svima. Osvrnuo bi se na prvo pitanje koje postavljamo, znači o kvaliteti vode na našem distribucijskom području koje obuhvaća, znači, grad Valpovo, Petrec i općinu i općinu Koška i općinu Bizovac. Kvaliteta vode nije upitna. Kvaliteta vode je zadovoljavajuća i odgovara svim standardima koja trenutno važe u Hrvatskoj. Znači, mi imamo tri pravca snabdijevanja vode na našem vodoopskrbnom području, znači dio se prostora oskrbljavamo, znači vodocrpilišta Belišće, dio općina Koška ide sa vodocrpilišta Velimirovac, znači to je Račički vodovod, i dio sami proizvodimo, to je znači vodocrpilište naše Jačevac, na kojemu još izvodimo i radove. Radovi će biti najvjerojatnije ove godine, najvjerojatnije već će biti ove godine. Svjesno da je direktor Pučić, naravno, teško odgovarati na određena pitanja, jer on došao u sustav, nema godinu dana, nema pravo. Tako da, ali problemi su ovi koji su duže vremena tu prisutni i uistini su pitanja koje i mještani postavljaju. Imali smo novinama i ja sam bi rekao, rečeno je da je ona ima sve moguće dozvole za korištenje, ali u odgovoru i vas, stručni studij, je rečeno da je povećana doza, ako se ne varam, nemojte ne zrežati, amonijaka, koji ne šteti ako se koristi ta voda godinu, dve, tri, pet, ali ako se ta voda koristi 10 godina, ona može biti štetna. Ta voda se koristi više od 10 godina sada, stanovnici koriste, i ona može biti štetna. U tome mi dijelu zanima, da li je tu poduzeto, da li su te vrednosti kada je u pitanju amonijak smanjene, da li se planiraju, ako nisu, da li se planiraju ti filteri o kojima se i govori još duže vremena, da se instaliraju, da dođe do pune kvalitete vode što građani očekuju. Vjerujte mi, mi u vijeću mjesni, barem mjesnom odboru u Harkanovcima, ljudi sebe pogledne za priključak vode, zato ih zanimaju detalje šta sve košta, koliko košta, ali uvijek ono, ali, pisalo je u novinu. Zato sam to pitanje postavio, u tom dijelu konkretno šta znači kada je pitanje te vrednosti, koje su spominjane, znači nisam ih ja spominjao, nego vi stručni ljudi koji su struke, amonija, da li je to na tome šta porađeno, toliko.